Brijuni. Otočje i nacionalni park, nekoliko kilometara zapadno od Istarske obale, sastoji se od 14 otoka i otočića ukupne površine 33,9 četvornih kilometara. Iz bogate povijesti Brijuna obično se izdvaja nekoliko detalja. Na njima je 1902. godine Robert Koch iskorijenio malariju. 1920. na Brijunima je odigrana prva partija golfa na ovim prostorima. Za svoje vladavine na njima je Josip Broz Tito ugostio mnoge filmske zvijezde. U tom su razdoblju na otok dovedene i mnoge egzotične životinje, neke od kojih su danas izložene u muzeju prepariranih životinja. Međutim, što je najvažnije, upravo je na Brijunima godinama kreirana svjetska politika. Od 26. rujna 2013. godine Brijuni će se u svijetu pamtiti po tome što je na njima svečano otvoren prvi svjetski samit praktičnih utopija. Od ukupno 35 sudionika samita izdvojimo samo njih nekoliko. Lawrence McCon, 67 godina, Belfast, pisac i dramatičar, bivši pripadnik IRE. 1977. godine zbog postavljanja eksploziva osuđen je na doživotnu zatvorsku kaznu. 1981. 70 dana sudjelovao je u poznatom irskom štrajku glađu. Oslobođen je 1992. godine, a nedugo zatim stječe doktorat društvenih znanosti. Ovdje ga vidimo u trenucima odmora. Jon Brumberg, 49 godina, Švedska, umjetnik, predavač i pisac zainteresiran za pitanja moći, politike i filozofije. Utemeljitelj utopijskog svjetskog prvenstva na kojemu suci biraju najbolji utopijski esej na svijetu. Trenutačno uči arapski i estonski jezik. Koki, 50 godina, jugoistočna Azija, Titov dar unuci Saši, dugogodišnji stanovnik Brijuna, fotomodel i animator. Cecilia Carlson, vječno mlada, Švedska, vrtlarica i autorica bloga zvanog Nenasilan novac, koji je lani imao 15.000 čitatelja. Svoja znanja iz ekonomije, globalnog razvoja, nenasilne komunikacije i budizma povezuje u davanju praktičnih savjeta kako novac učiniti svojim prijateljem. Ivan Novak, za prijatelje Jani, 50 godina, Ljubljana. Idejni vođa i glasnogovornik grupe Laibach, jedan od utemeljitelja Neue Slovenische Kunsta i utopijske države NSK. S diplomatskom putovnicom države NSK nerijetko prelazi službene međunarodne granice. Christopher Robbins, 40 godina, New York, mirovni aktivist koji o svojem radu govorio na skupštini UN-a. Utemeljitelj mreže think tankova u zemljama trećeg svijeta, u kojoj stručnjaci iz zemalja kao što su Gana, Kuba, Salvador, Iran i Afganistan rješavaju probleme zemalja prvog svijeta. U Beninu živio u kući od blata koju je sam sagradio. Dragan Protić Prota, 48 godina, Srbija, arhitekt i pjesnik, suosnivač eksperimentalnog Škart studija, čija je glavna umjetnička koncepcija arhitektura ljudskih odnosa. Kombinirajući poeziju, društveni angažman, grafički dizajn, arhitekturu i performans, s ljubavlju upozorava na pogreške u sistemu. Poslušajmo Dragana kako najavljuje akciju permanentnog protesta. Metoda samita. Povezivanje nepovezivih praktičara. Intenzivna svakodnevna komunikacija temeljena na igri. Cilj samita. Stvaranje četverodnevne paralelne političke realnosti, stvaranje oaze utopijske misli. Četvrtog dana, prije napuštanja Brijunske utopije i ponovnog stupanja u svakodnevne prakse u vlastitim zemljama, 29. rujna 2013. godine, sudionici su samit ovjekovječili zajedničkom fotografijom. Fotografirali su se ispred rezidencije predsjednika Republike Hrvatske na otoku Vangi.